Dobrodošli u Fokus radio televizije Herceg Bosne. Ja sam Jurica Gudelj. Hoće li ruska agresija na Ukrajinu promijeniti politiku međunarodne zajednice i prema Bosni i Hercegovini, posebice nakon što je Hrvatski narodni sabor usvojio set zaključaka kojima jasno određuje hrvatsku politiku u Bosni i Hercegovini u periodu pred nama, u Fokusu analiziramo s našim gostima, gospodinom Martinom Ragužem, članom predsjedništva Hrvatskog narodnog sabora. Gospodine Raguž, dobrodošli u Fokus. Dobar dan, lijepi pozdrav i hvala na poziv. S nama je također i politolog Martin Mikulić. Gospodine Mikuliću, dobrodošli. Lijep pozdrav vama, naravno, gledateljima i gostu iz Prištine. S nama je danas i gospodin Dukadžin Gorani, novinar i sociolog. On će javiti se iz Prištine. Gospodine Gorani, dobrodošli u Fokus radio televizije Herceg Bosne. Hvala vam, bolje vas našao. Za početak, pogledajmo uvodni prilog. Rusija je napala Ukrajinu. Novi rat na europskom tlu zaokuplja pozornost svjetske javnosti. Analiziraju se uzroci, trenutačno stanje na terenu, ali i posljedice koje će zbog rata neminovno osjetiti cijeli svijet. Na ovaj ili onaj način rat u Ukrajini osjetit će se i u Bosni i Hercegovini, prije svega na gospodarskom, a mnogi se pribojavaju i na sigurnosnom planu. Bosna i Hercegovina još uvijek je nestabilno područje s brojnim neriješenim problemima, prije svega gospodarskim i političkim. Rat u Ukrajini stigao je u trenutku kada se BiH nalazi u najvećoj političkoj krizi od Domovinskog rata na ovamo. Dva goruća problema su još aktivna. Blokada institucija na državnoj razini i dalje traje, a pitanje izbornog zakona je još uvijek neriješeno. Sukob unitarnih i separatističkih ideja u punom je jeku. U takvim okolnostima u Mostaru je održano prvo izvanredno zasjedanje Hrvatskog narodnog sabora BiH. Rezultat je donošenje 7 zaključaka koji su obvezujući za hrvatske dužnosnike u BiH. Pozornost javnosti najviše su privukli zaključci 6 i 7. Šesto, Hrvatski narodni sabor posebno naglašava kako Središnje izborno povjerenstvo nije i ne može biti zakonodavac, niti ima pravo preuzimati nadležnosti Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Jednako naglašavamo da Središnje izborno povjerenstvo nije imenovano sukladno odredbama izbornog zakona Bosne i Hercegovine. Ako se izborni zakon ne bude izmijenio sukladno prethodnim točkama i unatoč tome u tim uvjetima budu raspisani i provedeni opći izbori, Hrvatski narodni sabor će ih smatrati suprotnim slovu Ustava te duhu i načelima Daytonskog mirovnog sporazuma. Takvom postupku predstavnici Hrvatskog narodnog sabora suprotstavit će se svim legitimnim, pravnim i političkim sredstvima. Sedmo, Hrvatski narodni sabor i sve njegove članice će s krajnjom pažnjom pratiti nastavak političkih pregovora o izmjenama izbornog zakona i ograničenim ustavnim reformama, kao i rješenje ukupne političke situacije u Bosni i Hercegovini. Ako se i dalje nastavi s procesom dekonstituiranja hrvatskog naroda, Hrvatski narodni sabor će pokrenuti sve pravne procedure i političke korake za novu institucionalnu i teritorijalnu organizaciju Bosne i Hercegovine na načelima federalizma i konsocijacijske demokracije, kojom će se osigurati potpuna ustavna jednakopravnost sva tri konstitutivna naroda u Bosni i Hercegovini. Očekivano, reakcije stranaka koje svoje sjedište imaju u Sarajevu zaključke su ocijenili kao poziv na rušenje BiH i najavu stvaranja trećeg entiteta. Dijametralno suprotno od osnovne premise zaključaka sabora da se sjedne, razgovara i dogovore izmjene zakona kako bi se oni mogli održati u skladu s Ustavom i zakonom i kako se više ne bi narušavala konstitutivnost Hrvata u BiH, kako su poručili pak hrvatski dužnosnici. Jer ovo što mi radimo, mi isključivo samo čuvamo Bosnu i Hercegovinu u osnovi, jer to je jedini način. Ako Hrvati ostanu kao konstitutivan narod, ustavno jednakopravno čuvat će se i Bosna i Hercegovina. Međunarodni predstavnici su sa mnom osobno imali, ja mislim, 10 razgovora zadnjih 5-6 dana, ali nisu to bilo kakvi oblici pritiska, nego prije svega interesa u kom smislu idemo, što radimo i da otvorimo vrata razgovorima, jer ja mislim da razgovor nema alternative. Mi smo poslali poruku i njima, a i danas sam to rekao našem hrvatskom narodu, naše je da razgovorima
pregovorima riješimo sva pitanja koje opterećuju Bosnu i Hercegovinu i hrvatski narod u Bosni i Hercegovini, da nikad više ne dovedemo političkim odlukama ovaj prostor, situaciju, da imamo bilo kako žrtva, bilo kako stradanja. Želja za razgovorom i dogovorom bila je poruka koju su nakon sabora poslali i drugi predsjednici stranaka okupljenih u HNS-u, a koji su sudjelovali u kreiranju i donošenju zaključaka. Mislim da su definirali sve ono što mi kao hrvatski predstavnici, odnosno predstavnici hrvatskog naroda želimo u budućnosti, a to je poštivanje zakona, poštivanje ustava i demokratske izbore u Bosni i Hercegovini i zajedničkim snagama ići u pregovaranje kako bi se to isto ostvarilo. Moje iskreno očekivanje je da bošnjačke stranke nakon novih zaključaka ponovo sjednu s nama ukoliko žele očuvati Bosnu i Hercegovinu, da se nastave razgovori i da dođe do dogovora, znači koji bi osigurao Hrvatima mogućnost da sami biraju svoje predstavnike. Mislim da to nije previše što mi tražimo. Drugi način je jednostavno da oni odluče da se bore za ovakvu Bosnu i Hercegovinu do posljednjeg Bošnjaka. U njoj narod ima 170.000 zahtjeva u njemačkoj ambasadi samo za Njemačku. Sabor u svojih 7 zaključaka je sve kazao šta slijedi ukoliko se nastave pregovori, odnosno šta će slijediti ukoliko se pregovori ne uspiju. Bitna je poruka koja je poslana, to je jedinstvo svih hrvatskih političkih stranaka, odnosno svih izaslanika na današnjem Hrvatskom saboru. Žao mi je što nisu bili i propustili su povijesni trenutak ovi republikanci, dakle odavde, ali svi ostali su bili, poslali smo jasnu poruku i međunarodnoj zajednici i svim Hrvatima, ali i cjelokupnoj političkoj sceni u Bosni i Hercegovini, da pokušamo riješiti hrvatsko nacionalno pitanje u Bosni i Hercegovini. Dakle, mi smo u 5 prvih zaključaka pobrojali sve ono što smo prošli u tim pregovorima mnogo puta i dobili potporu i Venecijanske komisije i čak dobili potporu i dijela stranaka koji imaju sjedište u Sarajevu. Dakle, vrlo su jasni zaključci. Što znači 7. zaključak? 7. zaključak znači, kako ga ja vidim, a vrlo značajno sam sudjelovao u izradi njegovoj. Hrvatski narod je ravnopravan i konstitutivan u Bosni i Hercegovini. Ako bi se nastavili procesi dekonstituiranja, delegitimiranja, oduzimanja političkih prava hrvatskom narodu, zagovaranje građanske države koje je potpuno neustavno, pa naravno da ćemo mi na to dati odgovor. Bez obzira na poruke iz Mostara, prvi potezi koje su bošnjačke stranke povukle nakon sabora, osim tradicionalnih optužbi o rušenju države, su nedolazak na najavljeni nastavak razgovora u Mostaru. Bez razgovora nema napretka. Bez napretka situacija će biti sve nestabilnija i neizvjesnija. A kako će završiti, pokazat će vrijeme kojeg za rješenje problema ima sve manje. Idemo odmah u Prištinu. Gospodine Gorani, kakve su moguće posljedice ruske agresije na Ukrajinu, na našu regiju? Pa to je valjda jasno. Od ovog konflikta koji, ili agresije Rusije na Ukrajinu će zavisiti i način na koji će se organizovati ili reorganizovati čitav prostor koji će vjerovatno uključiti i Zapadni Balkan. Naravno da postoje dve sučeljene političke škole koje su već decenijama u konfliktu, a to je ova stara geopolitička ideja vraćanja dakle političke snage i moći bivših imperija kao što je bio Sovjetski savez s jedne strane i sa druge strane savremena politička misao demokratsko-liberalnih država koje su uključene u veće unije i organizacije preko njihovih demokratskih struktura i političke volje. Naprimjer, Bosna i Hercegovina, a također i Republika Kosovo, su stvorene preko tih uverenja da mi pripadamo tom savremenom svijetu i pripadamo toj ideji da politička volja demokratskih društava stvara nove političke realnosti kao što su Evropska unija, kao što je NATO alijansa i sve. Ali
sad se vidi da, što se barem tiče Rusije, naročito Rusije, pokušava se stvoriti taj konkurentan ili ta konkurentna politička realnost koja počiva na ideji čiste političke i vojne snage i na starim principima hegemonije, nacionalizma i naravno dominacije. Ja iskreno želim da verujem da ovakva politička škola, te stare hegemonističke vrste, neće biti prihvaćena na Balkanu, a kad kažem da neće biti prihvaćena, ciljam samo na jednu, naročito na jednu balkansku zemlju, koja stalno pokušava da prikaže sebe kao bliska Rusija, to je Republika Srbija. Mislim da je baš ovaj trenutak i ovi dani treba da budu važni za nas kao balkanska društva, da vidimo da smo suočeni sa mogućnošću prolivanja konflikta sa nesagledivim posljedicama za sve nas i da su naši politički problemi, koliko važni za nas, ipak su gotovo nevažni u odnosu na ono što se može obrušiti na čitav region. Pa kao građanin Kosova i Prištine, ja naravno, ono što nam preostaje je da se nadamo da će politička racionalnost i demokratske, dakle, tendencije prevagnuti i da nećemo doći u stanje da se reorganizujemo na geopolitičkim i naravno geonacionalnim osnovama, jer mislim da od toga ipak gotovo niko od nas neće imati nikakvu korist. Spomenuli ste Srbiju, međutim i Republika Srpska i njeno političko vodstvo stalno ističu svoje dobre veze sa ruskim predsjednikom gospodinom Putinom. S obzirom na to da je Bosna i Hercegovina sama po sebi prilično nestabilna u ovim novim okolnostima, bojite li se da bi tu moglo biti neko izvorište nestabilnosti? Apsolutno. Dakle, politika koju vodi gospodin Dodik je izuzetno opasna, jer se kladi na nestabilnost kao političku valutu. Dakle, pretnja nestabilnošću kao način stvaranja neke političke volje i moći, što je izuzetno opasno i izuzetno je neinteligentno, pošto od te vrste politike apsolutno niko neće imati nikakve koristi. Dakle, uništavanje Bosne i Hercegovine neće stvoriti novi politički trenutak, a niti bolju političku realnost. I mi na Kosovu imamo veoma težak politički proces pred nama sa Republikom Srbijom i naravno uvek su tu te dve opcije od kojih albansko društvo bi najradije da bira savremenu političku opciju demokratsko-liberalnog stava, a to je da su naša društva multietnička i da moramo da iznađemo načina da živimo u tim multietničkim društvima, iako smo nezavisne države. Ali prikrajanje granica po etničkim osnovama je nešto što bi prvo bilo veoma teško izvesti, a ako bi to čak i bilo izvodljivo, mislim da cena koja bi se platila za to bi bila veoma slična, ako ne i gora, onoga što se sada odvija na žalost po Ukrajini i što se veoma lako može preliti i na ostali deo sveta. Znači, koliko god bi mi bili svesni toga da pripadamo drugačijim etničkim zajednicama, drugačijim narodima,
toliko moramo takođe da budemo razumni, da shvatimo da stvaranje ovih etničkih država je pogrešan put iznalaženju tih novih puteva za suživot i za razumevanje. U Bosni i Hercegovini se neprestano prave paralele između Republike Srpske i Kosova. Jesu li budućnosti Bosne i Hercegovine i Kosova povezane, odnosno leže li u rješavanju problema sa Srbijom? Naravno, na primjer, na Kosovu je ideja zamene teritorija ili razmene teritorija je bila veoma, veoma popularna i rasprostranjena tokom ovih poslednjih godina, jer se to smatralo najpraktičnijom opcijom između dva društva koja jednostavno ne mogu da nađu načina za suživot i za razumevanje. I da bi ta ideja razmene teritorija započela tu lavinu geopolitičkog reorganizovanja Balkana, koja bi na kraju uništila i integralnu Bosnu i Hercegovinu. Mada smatram da sa te strane ne bi bilo veoma pametno uvek naći načina da se iznađu presedani i naročito ovi legalni ili pravni presedani. Dakle, ako bi Kosovo ušlo u tu ideju razmene teritorija, da bi to automatski postao presedan za Republiku Srpsku i za Bosnu. Mislim da se to tako neće odvijati i da se takva politička logika ne aplicira uvek. I smatram da je ipak sa druge strane Kosovo i Republika Srpska su potpuno drugačije stvari, a naročito sever Kosova i Republika Srpska. Ja bi radije da ipak pokušamo da iznađemo načina suživota unutar postojećih principa i unutar postojećih institucija i konstrukcija kao što su multietničke realnosti, administrativne realnosti u kojima živimo. Osim toga, ili sve što bi išlo preko toga, bi bilo previše kritično i previše dramatično da bi o tome samo mi, narodi Balkana, bi mogli da odlučujemo. U hrvatskoj javnosti u Bosni i Hercegovini prave se također paralele između Hrvatima nametnutog člana predsjedništva Željka Komšića i Sejde Bajramovića sa kraja 80-ih. Što danas na Kosovu simbolizira Sejdo Bajramović? Pa ako postoji neko ko bi se njega setio, a što pravo da vam kažem i ne verujem, osim mene kao starije generacije, onda je to epitom ili je to personifikacija jedne, da kažem, apsolutne nacionalne sramote. I naravno, političkog analfabetizma. Gospodine Gorani, hvala vam lijepo na sudjelovanju i gostovanju u Fokusu radiotelevizije Herceg Bosne. Bila mi je čast. Srdačan pozdrav iz Mostara. Gospodo, evo, čuli smo gospodina Goranija, čuli smo njegovu jednu analizu stanja, utjecaja ovih događaja u Ukrajini, gospodine Raguž. Hoće li rat u Ukrajini utjecati na političke odnose u Bosni i Hercegovini u prvom redu? Hoće li međunarodna zajednica nešto mijenjati u svom pristupu ka Bosni i Hercegovini nakon ovih najnovijih događaja? Pa ja mislim da će ova vojna akcija vojne sile, ruske vojne sile, iskazana kroz agresiju i kompletnu invaziju na jednu suverenu državu poput Ukrajine, imati posljedice ne samo po Bosnu i Hercegovinu, imat će posljedice po svaki dijelić kugle zemaljske. I u tom kontekstu naravno da će imati posljedice i ovdje.
Kako će imati? Pa zato što evo vidimo da od Vijeća sigurnosti gdje su sve članice osim Rusije, pa sinoćnom sjednicom Europskog vijeća, jasno rečeno da je međunarodni poredak kakvog znamo iz povelja Ujedinjenih nacija ovom unilateralnom vojnom akcijom de facto srušen. I sad se stvara novo faktičko stanje koje ćemo tek vidjeti kako će se globalno rasplesti, ali ono što je za očekivati jeste da ovaj uvjetno rečeno transatlantski zapadno europski svijet na neki način kroz ovu sada sinkroniziranu zajedničku aktivnost koja je poprilično rekao bi konzistentna i zaokružena suprotstavi se tom jednom rekao bi agresivnom pristupu koji se trenutno manifestira na Ukrajini. E sad, da li će se povući neka nova željezna zavisa? Što je realno očekivati. I gdje će se ona povući? Da li preko prostora Ukrajine? Ili negdje još, ne daj Bože, još dalje? I ovako je Ukrajina zaista velika žrtva i moramo stvarno simpatijom za zemlju koja je prva priznala Hrvatsku, modernu Hrvatsku i Bosnu i Hercegovinu pokazati jednu izrazitu odgovornost za ovu tragediju kroz koju prolaze. Znači, ja očekujem, dakle, sad kad analiziram ovo vaše pitanje i odgovor, da će ova akcija Zapada na neki način ići u korist konačne stabilnosti i ovog prostora unutar Evropske unije, unutar Ujedinjene Evrope. Ja mislim da je to u stvari jedino rješenje koje možemo i priželjkivati, i ne samo priželjkivati, nego raditi na njemu. I ja vjerujem da će do tog doći. Koja će cijena biti i šta će se sve do tada desiti, to zaista ostaje veliko pitanje. I evo da odgovorim još jednom. Znači, kad je nedavno savezni kancelar Njemačke bio na razgovorima s Putinom, predsjednikom Putinom, dao je jednu izjavu vrlo, vrlo indikativnu. Nakon tog susreta u Moskvi, ja sam vjerovao da će stvar ići tim smjerom. On je rekao da nema sigurnosti Evrope protiv Rusije, nego zajedno sa Rusijom. I vjerovao sam da diplomacija i dijalog će omogućiti prostor da se definiraju interesne sfere gdje i Rusija neće biti ignorirana i njeni legitimni zahtjevi. Ali, nažalost, očito pregovaralo se, a već se imala pripremljena vojna akcija koja otvara puno toga. Ovo, da izravno odgovorim, vjerujem da će ovo ići u pravcu, dakle, da NATO savez osigura trajni mir i stabilnost i da ovdje se više nikad ne ponove krvavi sukobi, evo, koji su nedavno bili. Gospodine Mikuliću, za vas manje više isto pitanje. Je li sa ovim događajima u Ukrajini napokon došlo vrijeme da međunarodna zajednica zapravo popravi silne greške koje je kroz godine, kroz dva desetljeća radila u Bosni i Hercegovini? A dobro, možda ako se osvrnem samo na ovo u Ukrajini, možemo svi svjedočimo zapravo da često čujemo onu kako je bolje 1000 dana pregovarati nego jedan dan ratovati. I to zapravo kada slušate i kada nemate oružanog sukoba, to se doima kao jedna isprazna floskula koja nema zapravo nikakve supstance u sebi. Međutim, kada vidim ove razorne, užasne scene agresije i razaranja gradova, gubitke ljudskih života, zapravo vidimo da kada jezik diplomacije i sama diplomacija ne uspije, da onda dobijete zapravo rat, što je jedan potpuni kaos. Po meni se ova cijela stvar između Ukrajine i Rusije morala razriješiti na bolji način. Zapravo smo mi imali određeni mirovni sporazum, odnosno okvir unutar kojeg su se stvari morale kretati, a to je sporazum iz Minska. Meni je žao što sporazum nije implementiran ili ako postoji neko drugo rješenje na koje bi pristale obje strane, što se to nije implementiralo. Međutim, to svakako nije i ne može opravdati rusku agresiju. Što se tiče reakcije Zapada, ona je, ja bih rekao, uobičajena i očekivana. Mi za sad imamo, dakle, naglašavam za sad, imamo samo deklarativne poruke podrške. Tu je pogotovo Europska unija, možda se opet potvrđuje kao svojevrsni politički patuljak i vojni patuljak. Zapravo su cijele sve oči svijeta uprte zapravo u Sjedinjene Američke Države i njihovu reakciju. Ono što se za sad dogodilo je da mi imamo određene ekonomske sankcije koje nisu potpune, iako imate onaj kao režim SWIFT, da se Rusija izbaci iz SWIFT režima, što bi zapravo bila jedna krajnja mjera, to do sad nije implementirano. Međutim, ono što do sad jest implementirano su određene ekonomske sankcije, međutim, tu u cijeloj priči morate
kao određenu varijablu uzeti činjenicu da je Putin ne slučajno izabrao baš ovaj trenutak da izvrši agresiju na Ukrajinu, a to je trenutak ogromne energetske krize gdje zapravo cijela Europa na neki način ovisi o dobrim odnosima s Rusijom kako bi imali povoljne cijene i tako dalje. Uglavnom, ove dosadašnje deklarativne poruke iz Europe, ja vjerujem kad i netko iz Ukrajine sluša da je to dobro. Međutim, bez konkretne vojne pomoći, ja mislim da nijednom stanovniku i građanu Ukrajine da ne može biti bolje. A onda je tu veliko pitanje hoće li doći do konkretne vojne pomoći Ukrajini. Dakle, koliko sam vidio da je predsjednik SAD-a Biden da je rekao da američke trupe neće stupiti na tlo Ukrajine zato što bi time zapravo ulazite u jedan veliki rizik domino efekta. Dakle, ukoliko to postane jedno ogromno žarište, još jedan veći kaos nego što je danas, onda riskirate možda i svojevrsni uvod u Treći svjetski rat, jedan domino efekt koji bi se mogao, a sigurno na određeni način, hoće reflektirati na ovu regiju jugoistočne Europe, posebice u Bosni i Hercegovini, ali ne na toliko radikalan način. Tako da situacija sigurno jest zabrinjavajuća i ono što međunarodna zajednica po meni može izvući kao pouku, da sve ovo što mi slušamo često sa Zapada, nekakve ideal tipske poruke, najveći dosega međunarodnih ljudskih prava i tako dalje, da često one su u sukobu sa realnošću. I vi imate određena područja u svijetu gdje vi prije svega morate proučiti taj prostor, dakle političku genezu toga prostora, kulture toga prostora, način na koji taj prostor funkcionira, da biste na tom prostoru mogli razriješiti sukobe. Možda je najbolji primjer Bosna i Hercegovina, evo kao primjer mogu uzeti izjavu ministra vanjskih poslova Nizozemske, koji je ovih dana izjavio kako dodatne etičke podjele i izborna reforma koja bi produbila etičke podjele u Bosni i Hercegovini, da nije dopustiva. I meni tu odmah pada na pamet ustavna reforma Belgije 93. Dakle, mene zanima je li tada, recimo, Nizozemska protestirala protiv novog uređenja Belgije, koje je u potpunosti ustrojeno na etnoteritorijalnom i administrativne granice su podvučene u potpunosti na etnoteritorijalnom, na etnojezičnom principu. Dakle, ako je nešto dozvoljivo ili dopušteno u središtu Europske unije, iako je to tamo demokracija, zašto je to kada preselite na područje, recimo, Bosne i Hercegovine, zašto je to odjednom fašizam, rasizam, antidemokratske nekve tekovine itd. Tako da mislim da ono što mora biti pouka međunarodne zajednice, da mora u određenim regijama i prostorima uvažiti realnost i način funkcioniranja tog prostora i ne može nešto što funkcionira recimo u supercentraliziranoj Francuskoj i njihovome društvu, to automatski ne znači da je to najbolje rješenje za Bosnu i Hercegovinu. Dakle, Bosna i Hercegovina je u smislu komparativne politike može se uspoređivati sa sličnim više nacionalnim zemljama, to su Belgija, Nizozemska, u prošlosti su to bile Belgija i Švicarska, a u prošlosti je to bila recimo i Nizozemska i Austrija. Dakle, one su imale sustav konsocijacijske demokracije koji je potreban i nužan Bosni i Hercegovini kao jedno sredstvo prijelaza na ovu čistu nekakvu građansku državu, odnosno većinsku demokraciju. Gospodine Raguž, svjetske okolnosti su takve kakve jesu. Hrvatska politika mora voditi računa o zaštiti suvereniteta hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini s jedne strane, s druge strane o funkcionalnosti države Bosne i Hercegovine. To je okvir u kojem živimo. Na tom tragu održano je zasjedanje Hrvatskog narodnog sabora u prošlu subotu. Donesen je set zaključaka. Vi ste dali svoj doprinos izradi tih zaključaka. Ja ću vas ovdje ovako pitati. Što je suština usvojenih zaključaka i kome su oni u prvom redu namijenjeni? Znači, prije nego što izravno odgovorim na to pitanje, još bi jednu rečenicu rekao o ovom prethodnom vašem pitanju kao uvod u odgovor na ovo pitanje. Znači, ovdje moramo imati u vidu i dobro otvoriti oči. Koje je obrazloženje bilo predsjednika Putina u svom govoru kad je najavljena vojna operacija, ova vojna operacija? Pazite, to ja mislim od drugog svjetskog rata u ideološkom smislu nijedno javno obrazloženje nije ni nalik tome bilo u smislu slaganja jednog obrazloženja koje ne može naći uporište u demokratskim pravilima. Znači, on je obrazložio de facto da Ukrajinci nemaju pravo na državu. Znači, da su im poklonjene teritorije, pa od Staljina, pa od Hruščova, pa od Lenjina.
de facto da kroz proces demilitarizacije i denacifikacije trebaju nestati kao narod. Ovo je 21. stoljeće. Zato sam vam rekao u svom odgovoru, pitanje je još sagledavanja ukupnih posljedica po svjetski poredak koje su proizvedene ovog. Bojim se da je ovo otvaranje Pandorine kutije i u tom kontekstu naravno da mi sami moramo učiniti neke stvari, sad idem u odgovor na ovo vaše drugo pitanje, da prepoznamo međunarodne silnice koje će utjecati i na budućnost ovog prostora i da vodimo jednu odgovornu stratešku politiku koja će biti usklađena na način da ne dopustimo da nam se ponovi ponovo agresija na naš narod i na zemlje u kojima živimo i da ne plaćamo stalno kroz provest visoku cijenu. Ja mislim da je sad moment upravo taj da se tako odredimo i ja sam uvjeren da će se iz ovog izaći na način da ovaj prostor uđe u sferu konačne stabilnosti, jer znamo kako se zove povijesno bure baruta. Svaki 20-30 godina. Evo, ponovo imam spominjanje rata. U tom kontekstu, zaključci Hrvatskog narodnog sabora, rekao bi da su jedna kondenzirana politička strategija i jedan ne samo odgovor Hrvatske, nego zaokružen pogled na ono što se dešava na ovim prostorima. I u tom smislu moramo znati da Bosna i Hercegovina kao međunarodno priznata država koja u preambuli aneksa 4 Ustava Bosne i Hercegovine govori o tome da je to država tri konstitutivna naroda i ostalih građana organizirana kroz dva entiteta koja nastavlja kontinuirano postojanje, nije nastala dakle u Daytonu, može opstati samo kao višenacionalna multietnička država koja će standardizirati nacionalna individualna prava. I zaključci Hrvatskog narodnog sabora se kreću u okviru te strateške pozicije. I dok je takva Bosna i Hercegovina, odnosno dok je ovako uređena, odnosno bolje rečeno neuređena, tri narod, dva entiteta, Hrvati kao konstitutivni narod, povijesni narod, koji imaju svoju povijesnu vertikalu, ne od ovih kako tumače ovi novokomponirani, da je to bolševički izum, od bosanskih kraljeva, humskih, bosanskih, pa do danas, znači postoji tu tradicija i kontinuitet postojanja i žrtve. Žrtve zbog koje mi imamo odgovornost i prema svom narodu, ali i prema domovini Bosni i Hercegovine. I dok je takva Bosna i Hercegovina, Hrvatski narodni sabor nam treba kao jedna krovna institucija, jer nemamo institucionalnu dimenziju jednakopravnosti, koja će strateški postavljati stvari i usmjeravati, ne mijenjati ni jednu stranku. Imali smo mi tu i fajta i borbe unutar HNS-a oko tih načela i principa, ali ne smijemo odustati. HNS ne smije biti zaštita ni jednoj političkoj strani. To mora biti strateški okvir definiranja strateških pristupa i onda da na temelju toga svi u institucijama provode tu vrstu strategije. I ja mislim da se bližimo tome. Zato su važni ovi zaključci. Oni su važni zato što daju ocjenu kako je sada stanje. Ako vi nakon 10-15 godina pregovora oko reforme izbornog zakona imate presudu Evropskog suda za ljudska prava više od 12 godina, u više slučajeva, ne samo Sejdić, Finci, presudu Evropskog suda o legitimnom predstavljanju, niste realizirali te presude, naravno da ćete dati ocjenu, jednu nacionalnu odgovornu ocjenu, da to ne možete tolerirati i da to uruša. Vidimo da je najveća kriza od Daytona. I znači odgovorno je upozoreno na to stanje i pružena ruka za nastavak pregovora. I ono što je važno, a to sam rekao tamo, važno je dakle da smo uskladili te prijedloge u pregovorima sa evropskim rješenjem. To je strateški važno. Kad će doći ti rješenje? Ali mi ovo pitanje svoje unutar Bosne i Hercegovine ne možemo rješavati kao lokalno naše, nego kao evropsko pita. I tvrdim, ako ga tako postavljamo, a postavljamo ga, tvrdim da ćemo ga riješiti, trajaće, bit će teško, obzirom na koncepte i stvaranja srpskog sveta i pokušaj unitarizacije kroz koncept jedan čovjek, jedan glas. Znači, moramo naći svoj odgovor i mislim da smo ga dali, a ova formulacija u 7. zaključku, koja je izazvala reakcije, a da ljudi nisu ni pročitali zaključak. Znate, kad vi živite u jednom stereotipu, da sve što dolazi s hrvatske strane je kao neka podjela. Znači, to su formirani stereotipi u javnosti, u mainstreamu. To su narativi. Da bi odbili vaše argumente, oni stvaraju takvu vrstu javne slike
da bez obzira na argumente koje imate, vi ste ova isključili. Vrlo često i međunarodni faktor nasjeda na te narative, zbog toga sam bio upitao kome su zaključci namijenjeni. Dakle, portal Dnevnik BA je dobio odgovor iz američkog veleposlanstva na pitanje otprilike ima li uvjeta danas za provođenje izbora s obzirom na to da je izborni zakon opterećen presudama i tako dalje. I ovo je sada odgovor, ja ću ga ovdje pročitati. Kaže veleposlanstvo SAD-a, sad je vrijeme da političar ispune dana obećanja, uključujući usvajanje ključnih mjera za transparentne izbore, da bi se baš zbog izbora one mogle provesti na vrijeme. Ako stranke u okviru HNS-a uistinu žele dogovor, suzdržat će se od prijetnji antidejtonskim djelovanjem i vratiti se pregovorima, spremne da rade u duhu kompromisa. Dogovor je moguć, ali ne po svaku cijenu, priopćeno je Dnevniku BA iz veleposlanstva SAD-a. Ovo da ne znamo tko je izjavio, šta bismo rekli tko je ovo izjavio? Pa i taj odgovor se na neki način uklapa ovo što sam rekao. Znači, nema u zaključcima ni jednog zareza ili riječi koja se može okvalificirati kao antidejtonska. Naprotiv, na dva mjesta se eksplicitno poziva na opći okvirni sporazum za mir, dejtonski mirovni sporazum i rješenja unutar njega. Da će to Hrvatski narodni sabor poštivati. Nemamo mi drugog prostora. Mi moramo biti mudri i znati u kojim elementima se možemo kretati. Naravno, spomenuti i Washingtonski sporazum koji je prethodio. Suština priče je odnos kako je došlo uopće do preokreta odnosa kad je rat bio ovdje i agresija. Došlo je zahvaljujući utjecaju Sjedinjenih Američkih Država, Hrvatske i dogovoru između Hrvata i Bošnjaka da se preokrenu te okolnosti. Mi se moramo vratiti tim načelima i pristup. Ali ne na način da dovodimo u pitanje bilo koga ili jedan narod i njegova legitimna prava. Znači, nema antidejtonskog djelovanja, naravno da se trebamo vratiti pregovore. U stvari je prva poruka HNS-a, idemo dalje razgovarati. Znači, ovaj tjedan je bio pokušan organizirati sastanak o reformi izbornog zakona. Nitko iz Sarajeva nije zapravo došao na taj sastanak. Gospodine Mikulić, evo malo prije smo čuli ovaj stav američkog veleposlanstva, a istovremeno gospodin Escobar govori o vibrantnom hrvatskom političkom društvu koje je jako važno za budućnost Bosne i Hercegovine. Gospodin Palmer stalno govori da se mora naći rješenje da se tri konstitutivna naroda ugodno osjećaju unutar Bosne i Hercegovine. I onda dobijemo ovakav stav iz veleposlanstva u Sarajevu. Prije toga, tokom razgovora u Neumu, čujemo visokog predstavnika koji na posredan način ohrabruje bošnjačku stranu zapravo da odustane od pregovora. Što vama govori evo ove činjenice sad koje sam ja pobrojao? Meni govori, prije svega, osvrnut ću se na ovo priopćenje ambasade SAD u Sarajevu, ja bih to ovako rekao. Dakle, imamo problem u Ukrajini sa odmetnutim pokrajinama. A meni se čini da Sjedinjene Američke Države povremeno s vremena na vrijeme imaju problem sa odmetnutim ambasadama u svijetu. Dakle, mi imamo sada situaciju da jedan ambasador Nelson odlazi, ambasador Murphy dolazi i ja mislim da je u tom nekom procjepu da je nastao jedan ovako potpuno promašen odgovor na upit, jer zapravo ako pogledamo zaključke HNS-a, tu se potpuno slažem sa gospodinom Ragužem. Dakle, vi ondje nemate nijedno slovo ni riječ ni zarez koje je u suprotnosti sa Ustavom Bosne i Hercegovine i još važnije načelima Washingtonskog i Daytonskog sporazuma. Ja sada postavljam retoričko pitanje. Tko je idejni tvorac i sponsor i Washingtonskog i Daytonskog sporazuma? Dakle, mi svi znamo tko je to. To su Sjedinjene Američke Države. Tako da sada ovaj odgovor je potpuno promašen. Ja mislim da je tu puno relevantnije ono što su govorili gospodin Escobar i što je gospodin Palmer 30-40 puta rekao u Neumu, a to je da ovdje smo se okupili kako bismo riješili pitanje konstitutivnosti naroda na način da Hrvati, s obzirom da smo jedini politički narod kojima je to pravo nemogućeno, da možemo birati vlastite političke predstavnike. Tako da mislim ovaj odgovor da nije u potpunosti, to jest da nije nikako usuglašen sa višim razinama i State Departmenta i općenito američke administracije, a o tome nam svjedoče i riječ i djela gospodina Palmera i gospodina Escobara, tako da mislim da je ovo jedno izolirani eksces koji je zapravo u potpunosti promašen. Ipak, unatoč svemu tomu, ne bi li trebalo malo aktivnije, ažurnije i agilnije komunicirati vlastitu politiku, evo i Hrvatski narodni sabor, prema
tim predstavnicima međunarodne zajednice, u prvom redu Amerike, koji rade u Bosni i Hercegovini. To su ljudi s kojima, evo, i vi trebate tražiti rješenje, zar ne? Slažem se, apsolutno. Sa tom ocjenom, na koncu, dok sam aktivno bio u policiji, važan naglasak je stalno bio na tom pristupu. Da sad ne kritiziramo ovaj dio, naš, moramo biti svjesni da je to nužno i da je to imperativ. Bez toga teško. Ako vam stvarno zatvaraju komunikacijske kanale i nameću stereotipi u koga se stavio, mi morate naći načina da izađete iz toga. I ja sam rekao, sad izgledaju Hrvati kao stjerani u kut, generalno, kad gledamo te neke odnose, ali to je istovremeno šansa. Znači, kad ste stjerani u kut, nema povlačenja. Vi se dižete na noge, idete na napad, jer vjerujete da to što tražite je apsolutno zasnovano i na međunarodnom pravu i na povijesnom pravu i na činjenici da je to dobro za budućnost ne samo Hrvata, nego ukupno Bosne i Hercegovine. I kad to imate u vidu, onda ste suvereni, idete bez kompleksa i idete argumentirano. Bojim se, dakle, da dosadašnji način vođenja politike kod Hrvata, znači, je uvijek bio na neki način previše stranački i statusno pozicioniran, a ne sa energijom i kompetentnošću. O tome smo također govorili na HNS-u. Mi smo zapisali tamo da će imenovanja biti temeljem znanja, kompetencije. To je deklaracija Hrvatskog narodnog sabora. Mi trebamo provjeriti jesmo li mi dosljedni svi skupa ostvarivanju tih naših ciljeva, a to su, oni su preduvjet da nastupamo kompetentno, odgovorno, argumentirano, bez kompleksa prema bilo kome, ako su argumenti na vašoj strani. I ja mislim da to vrijeme dolazi i drago mi je da ima ovako mlađi ljudi, obrazovani politologa sa empatijom, sa željom, sa energijom, sa voljom da zastupaju svoja stajališta poštujući drugog. Mi smo, dolazimo iz Hrvatskog nacionalnog kruga, ali tu ne smijemo završiti u zemlji kao što je Bosna i Hercegovina. Moramo ići susret drugom. Živimo, dijelimo taj prostor. I nećemo mi njemu nametati. On nek se definira. Mi ćemo to poštovati, ali isto tako treba se poštovati ono kako se mi osjećamo. I to je formula za ovu zemlju. Ako se mogu samo kratko osvrnuti još na ove zaključke HNS-a. Dakle, ja bih sažeo, prije svega, gledam ih kao jednu ispruženu ruku, dakle, svima u Bosni i Hercegovini, pa i međunarodnim predstavnicima, da se stvari vrate u okvire Ustava. I što je zapravo srž svih zaključaka HNS-a? A to je, idemo se dogovoriti, idemo ispuniti sve pravne obveze Bosne i Hercegovine. Dakle, i pravne obveze prema domaćem Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine i prema Međunarodnom Europskom sudu za ljudska prava. Tako da je to, ja ga shvaćam tako, kao jedan poziv za dijalog, za dogovor. I pravne obveze se moraju ispuniti. I onda tek tada dolazi sedmi zaključak, koji nije slučajno sedmi, odnosno posljednji. Dakle, ovo nije prvi, ni drugi, nego sedmi. I ono što je vrlo važno, jedan strateški, vrlo pametan pristup, to je da u tome sedmom zaključku spominju se dvije stvari, a to su federalizam i konsocijacijska demokracija. Dakle, Hrvatski narodni sabor ne samo da ima i političko, i pravno, i na kraju krajeva moralno utemeljenje u svim zahtjevima i porukama, već ima i znanstveno. Dakle, sve više nacionalne zemlje ili koje imaju bilo kakve društvene rascjepe, dakle, segmentirana društva, ona su sva uređena na načelima federalizma i konsocijacijske demokracije. Tako da sve zapravo što Hrvati poručuju, dakle, ponavljam, ima prije svega pravno utemeljenje, ima političko utemeljenje, ima znanstveno utemeljenje i na kraju krajeva moralno utemeljenje, što nije ni malo manje važno. Dakle, stvari u Bosni i Hercegovini na kraju krajeva mogu se razriješiti pomoću političke filozofije. Dakle, vi imate Johna Rawlsa koji je u svojoj teoriji pravednosti iznio princip, odnosno koncept vela neznanja. Dakle, vi kada odjenete taj veo neznanja, vi zapravo postanete svojevrsna tabula raza i dakle vi ne znate ništa. Vi ne znate vašu nacionalnost, ni spol, ni godine, ni bilo koji drugi segment vašeg identiteta. Ali vi recimo znate da će vas izbaciti u Bosnu i Hercegovinu i sada vi da imate izbor kako ćete urediti Bosnu i Hercegovinu. Dakle, vi ne znate hoćete li vi biti Bošnjak i Srbin u ERS-u, hoćete li biti možda Srbin u Federaciji, hoćete li možda biti iz kategorije ostalih. Dakle, da vi ne znate
na koji način će vas izbaciti u Bosnu i Hercegovini, ja sam siguran da bi svi izabrali, dakle, načelo podjele vlasti, konsocijacijske demokracije i federalizma, kako bi svi segmenti mogli biti autonomni, kako bi se svi mogli slobodno birati vlastite političke predstavnike, slobodno se razvijati i na kraju krajeva upravljati vlastitom sudbinom. A mi zato u Bosni i Hercegovini, za ovo što govorim, imamo zapravo i empirijski dokaz, a to je Mostarski sporazum. Dakle, zašto bošnjačke političke elite i pripadajuća javnost, zašto na razini Bosne i Hercegovine federacije zagovaraju principe i načela većinske demokracije u kojima vlada i dominira najbrojniji, a u Mostaru gdje nisu demografska većina, tu žele konstitutivnost, podjelu vlasti, mehanizme zaštite i tako dalje, a na razini lokalne samouprave. I to naglašavam i 100 puta ću naglasiti da bi minimum korektnosti sa ove probošnjačke strane bio neko načelo reciprociteta. Dakle, ako u Mostaru imamo gdje su Hrvati demografska većina, a Bošnjaci demografska relativna manjina, sustav podjele vlasti, zar se nije moglo kao minimum korektnosti i poštenja, otvorenosti prema hrvatskoj strani, na jednak način recimo organizirati Travnik ili Vareš ili bilo koju sličnu sredinu. Dakle, to bi bio minimum korektnosti poštenja i zapravo jedan minimalan znak da su Bošnjaci doista iskreno i dobronamjerno voljni graditi Bosnu i Hercegovinu. I što se tiče, spomenuo sam već Washingtonski i Daytonski sporazum i njihova načela. Dakle, mi moramo ovdje uvijek imati na umu da Bosna i Hercegovina funkcionira temeljem mirovnog sporazuma. Ja bih volio vidjeti toga pametnjakovića i političkog hazardera koji bi, recimo, u Sjevernoj Irskoj rušio Good Friday Agreement i to 2 desetljeća. Dakle, ne da bi Sjeverna Irska funkcionirala na taj način nečije hegemonije 2 desetljeća, već Sjeverne Irske vjerojatno ne bi bilo za 2 dana ili 2 sata. Ja bih volio vidjeti što bi se dogodilo, recimo, sa Belgijom, da nije iz unitarne zemlje, zbog potreba svoga društva i segmentiranosti i društvenog rascijepa, evoluirala u federalnu zemlju. I zadnja ustavna reforma iz 1993. Što bi se dogodilo s Belgijom i bili Belgija danas bila cjelovita, bili uopće postojala da nisu zadovoljene potrebe svih segmenata društva? Odgovor je vrlo kratak, jasan, to je da ne bi. Danas Belgije ne bi bilo, danas ne bi bilo kakvog takvog mira u Sjevernoj Irskoj, a jedino se u Bosni i Hercegovini, zbog ovih stereotipa koje ste spomenuli i koji nažalost prevladavaju u mainstream medijima, jedino se Bosna i Hercegovina tretira drugačije, pa tako imate stavove, već sam spomenuo, nizozemskog ministra vanjskih poslova. Dakle, ono što je u Belgiji središte Europske unije, to je demokracija, to su ljudska prava. Kad preselite u Bosnu i Hercegovini, imate konkretan mirovni sporazum, to je jednom fašizam, rasizam i tako dalje. Dakle, potreba je pošten, konzistentan i pravičan pristup. Gospodine Raguž, zaključci Hrvatskog narodnog sabora su usvojeni kao odgovor na činjenicu da nije reformiran izborni zakon na način da su se provele sve presude i domaćih i stranih sudova. Ono što je, evo, pričali smo, razgovarali smo o tomu što je odjeknulo u Sarajevu, je taj famozni 7. zaključak koji kaže HNS i sve njegove članice će s krajnjom pažnjom pratiti nastavak političkih pregovora o izmjenama izbornog zakona i ograničenim ustavnim reformama kao i rješenje ukupne političke situacije u BiH. Ako se i dalje nastavi s procesom dekonstituiranja hrvatskog naroda, HNS će pokrenuti sve pravne procedure i političke korake za novu institucionalnu i teritorijalnu organizaciju BiH na načelima federalizma i konsocijacijske demokracije, kojom će se osigurati potpuna ustavna jednakopravnost sva 3 konstitutivna naroda. To je ono što je odjeknulo i to je prepoznato kao treći entitet, kao Herceg Bosna u Sarajevu. Prije toga imali smo 6 drugih zaključaka koji govore, evo ja ću samo da dobije gledatelj bolju sliku, ja ću pročitati još jedan od zaključaka. HNS drži da neće biti ispunjeni formalno pravni uvjeti za održavanje općih izbora 2022. sve dok se ne bude izmijenio postojeći izborni zakon. U tu svrhu nužno je provesti odluku Ustavnog suda BiH U-23/14 i sve presude Europskog suda za ljudska prava kako bi se svakom od 3 konstitutivnih naroda osiguralo legitimno političko predstavljanje kao i mogućnost kandidiranja svakoj osobi s pravom glasa, a sve u skladu s ustavnim odredbama proisteklim iz općeg okvirnog mirovnog sporazuma sa BiH. Zašto ovaj članak nije odjeknuo? Pa vidite, ja sam dao djelomično odgovor u prethodnom odgovoru. Znači, kad vi unaprijed hoćete diskreditirati nečija stajališta,
bez obzira kakva su ona, onda tražite povoda da to napravite i one su uglavnom takvi odgovori koji su dolazili i napadi dolazili su i procjena je da je najranjiviji ovaj sedmi članak, jer tako hoćete stalno diskreditirati Hrvate da oni hoće povratak na Herceg Bosnu, znači i ovaj, oduzeti im pravo da politički promišljaju o svojoj budućnosti unutar Bosne i Hercegovine. E to ne može. Znači to pravo nam niko ne može oduzeti kao narod. I sad je naša mudrost, to sam rekao, i važnost strategije i rekao bi zajedništva, odnosno jedinstva na ovim stvari. Ovo su nacionalne stvari. Ovo su stvari koje niko nema pravo stranački ovaj, konzumirati. Pa čak ni individualno, kao što su neki radili u zadnje vrijeme. Ja vjerujem da će prevladati svijest u ovom trenutku da ne postoji važnije političko pitanje kad su Hrvati u pitanju, bez obzira u Hrvatskoj ovdje ili u Čileu, od ovog pitanja, od našeg političkog opstanka unutar Bosne i Hercegovine kao ravnopravnog naroda. Ne dovodeći nikog drugog, ni jednog čovjeka, ni jednog građana, ni jedan narod u pitanje. I to je ključ priče. I sad se kroz ove zaključke, kogod dobro čita, vidi da konačno razmišljamo i strateški i u okviru međunarodnog poretka i ovo što je uvaženi kolega rekao, u okviru međunarodnog mirovnog sporazuma. Pozivamo se na njega. Znači u okviru mirovnog sporazuma, a mirovni sporazum je iznad Ustava. Znači iznad aneksa 4, prema tome poštujemo te zadate okolnosti, ali naravno kažemo, ako se nastavi proces, nismo rekli mi da želimo mi da se nastavi. Oni koji provode proces dekonstituiranja, pa da podsjetim, samo dva ključna elementa u dekonstituiranju Hrvata nakon Daytona su 2000. godina, Berijeva izborna pravila i propisi, kad je promijenio ovaj način izbora izaslanika za Dom naroda, i nametnuti amandmani na Ustav Federacije preko 70 od strane visokog predstavnika gdje je značajno reducirana ustavna nadležnost Doma naroda kao ključnog instrumenta i substituta temeljem kojeg su Hrvati uopće potpisali Washingtonski i Daytonski sporazum jer je to institucija koja ima ustavnu dimenziju zaštite vitalnog nacionalnog interesa svakog naroda. I sad je to napadnuto, sad se želi da se legitimni izbor u predsjedništvo kao na neki način plati razvlašćivanjem u Domu naroda. Dokle smo došli? I kad mi upozoravamo na to, onda je problem. Moramo se držati čvrsto argumenata međunarodnog mirovnog sporazuma. Moramo s argumentima, slažem se apsolutno s vama, nastupati odgovorno, često i prema ključnim međunarodnim institucijama i na neki način pokazati da smo spremni na dogovor, dijalog, naravno i neku vrstu kompromisa, racionalno, koja neće dovesti u pitanje ove temeljne stvari. I to će trajati, nažalost, jer bojim se da su neki procijenili da je sad moment da na neki način završe konačno u političkom smislu sa hrvatskom pozicijom. E to su zaključci pokazali da to neće ići u tom pravcu, da Hrvati imaju i snage i znanja da nađu odgovore na sve izazove, nisu prvi put u povijesti. Nismo prvi put u povijesti ovdje na prostoru Bosne i Hercegovine. Bili smo demografsko vrelo kao narod ukupnog hrvatskog naroda i Bosne i Hercegovine. Ukupnog. I sad je opasnost da to vrelo presuši. To se vidi. To je najveća opasnost. I moramo naći snage da se mi revitaliziramo bez obzira koliko će ovi procesi trajati. Izborni zakon, ok, najvažnije pitanje, ali nije jedino pitanje. I to je unutar nas mora biti pluralizam. Moramo voditi računa strategija, znanje, obrazovanje, poduzetništvo, unutar hrvatska solidarnost. Nema veze koliko nas je, gdje živiš u Republici Srpskoj, Tuzlovam, svi smo mi isti. Nema veze gdje smo većina. Ok, ta većina trebala imati veću odgovornost i empatiju prema pozicijama. To je ono, na početku emisije sam kazao da je jedan od ciljeva zasjedanja Hrvatskog narodnog sabora bio i zaštita vlastitog nacionalnog suvereniteta unutar Bosne i Hercegovine. Dakle, ukoliko dođe do izbora, po pravilima kakva su evo danas na snazi, to stalno govorim. Dakle, hoće li to biti trenutak kad će Hrvatski narodni sabor moći konstatirati danas smo i formalno dekonstituirani i možemo pristupiti ovome što smo naveli u članku 7? Pa, naravno da su ti zaključci postavljeni aktivno. Znači, daje se šansa dogovoru. Vidimo da je unutar Evropskog vijeća
prevladava većina da čak treba otvoriti novi vremenski rok zbog značaja tog pitanja, ne samo zbog Hrvata, nego zbog stabilnosti Bosne i Hercegovine i evropske budućnosti. I ajmo mi se fokusirati da dođemo do rješenja. Mi smo za rješenje. Mi ne želimo biti problem, dio problema. Mi smo za rješenje. Mi smo rješenje. Ne tražimo ništa nego što nam pripada. Prihvatite to u razumnom vremenskom roku i idemo dalje. Sa energijom da institucije BH funkcioniraju, da rade, da odgovaraju na izazove, ne da su blokirane i ne da ljudi sele. Znači, idemo se sad mi fokusirati na to. I naravno rečeno, ako se taj negativni proces nastavi, naravno da mi imamo legitimno pravo to ocijeniti, donijeti ono što je u skladu opet sa međunarodnim pravom, međunarodnim mirovnim sporazumom i što neće nikoga drugoga ugroziti. Gospodine Mikuliću, vidite li i na bošnjačkoj, ali još važnije na nekakvoj ovoj međunarodnoj političkoj sceni ljudi koji se bave Bosnom i Hercegovinom, ne moraju nužno biti medijatori. Općenito pratite pisanje stranog tiska o Bosni i Hercegovini. Vidite li ikakvu promjenu u zadnjih nekoliko možda mjeseci, eventualno čak i tjedana? Promjena određena postoji. Međutim, tu prije svega bi naglasio jednu frapantnu činjenicu, a to je da kao da uzmem ovu krizu recimo u proteklih pola godine, da vi zapravo imate stotine članaka na engleskom jeziku od bošnjačkih politologa, nekakvih znanstvenika ili njihovih agitatora, dakle otvoreno njihovih lobista. Dok sa hrvatske strane mi smo tu dosta uski i dosta siromašni, to je sigurno segment koji bi trebalo popraviti. Međutim, mi smo imali, čini mi se da je to bivši američki diplomat Ed Joseph, da je on govorio otvoreno o bošnjačkom demografskom oportunizmu i da je zapravo na taj način osudio ovaj fenomen Komšić, odnosno preglasavanje Hrvata kojim se Hrvati zapravo dekonstituiraju. Imali smo prošli tjedan i The Economist i zapravo koji je bio još Reuters je također jedna od najvažnijih svjetskih novinskih agencija, su izvijestili na način da su vrlo jasno rekli da su Bošnjaci ti, odnosno njihovo biračko tijelo, koje Hrvatima nameće političke predstavnike. Tako da je to određeni pomak. Što se tiče konkretno, pa čini mi se da je nekad prije možda godinu ili dvije dana da je Ministarstvo vanjskih i europskih poslova Republike Hrvatske organizirao konferenciju na kojem je bio gost američki politolog irskih korijena Brendan O'Leary. I zapravo on je održao jedno fantastično, briljantno predavanje u kojem je se zapravo zapitao što je normalna demokracija. I on je u tome prijedlogu, dakle taj čovjek je jedan od među vodećim, živućim autoritetima za podijeljena društva. I taj čovjek je za Bosnu i Hercegovinu kao konkretno rješenje predložio dvije izborne jedinice u federaciji, što se proglašava ovdje fašizmom, apartheidom i tako dalje. Dakle, ako je toliko ta Herceg-Bosna i treći entitet, ako su toliko crni, a nisu, zašto bošnjačke političke elite ne žele prihvatiti rješenje koje u potpunosti ne dira trenutnu administrativno-teritorijalnu podjelu Federaciju Bosne i Hercegovine. Dakle, to se može riješiti elektorskim modelom, može sa dvije izborne jedinice u Federaciji, međutim, vi tu dolazite na jedan otpor zato što se, nažalost, bošnjačke političke elite kao jedinom varijablom u svojoj politici vode bošnjačkom hegemonijom. I vode se obrascom, dakle, ukoliko neki prijedlog, neko rješenje odgovara bošnjačkoj hegemoniji i zadržava postojeće stanje bošnjačke hegemonije, oni će to rješenje svesrdno prihvatiti. Međutim, ukoliko tamo rješenje dolazi od Brendana O'Learya, fenomenalnog znanstvenika koji je jedan od, dakle, ponavljam, jedan od vodećih autoriteta za podijeljena društva, kaže dvije izborne jedinice u federaciji, dakle, bilo što narušava bošnjačku hegemoniju, to je odmah apartheid, to je fašizam, to je rasizam, diskriminacija i tako dalje. Dakle, tu definitivno Hrvati moraju popraviti svoj glas, ali mi već imamo, dakle, glas evo, vodećih znanstvenika u svijetu koji su predlagali vrlo konkretna rješenja. I oni su se osvrnuli također na tu određenu međunarodnu, možemo slobodno nazvati, neokolonijalnu bahatost. Dakle, on je rekao da međunarodna zajednica mora imati više moralne pristojnosti kada pristupa ovakvim regijama i zemljama poput Bosne i Hercegovine. I to je ono što sam ja rekao na uvodu. Dakle, on je recimo kao eminentan znanstvenik, stručnjak, akademski građanin iz Irske preselio u SAD i nikada, doslovce nikada za svoga života, taman da je najbolji kandidat, nikada ne može biti predsjednikom SAD-a, zato što tamo nije rođen.
ili ako ste mlađi od 36 godina, vi ne možete postati predsjednik SAD-a. U pravilu je premijer, britanski premijer je uvijek gotovo protestant. Ja ne znam kad je zadnji put to bio katolik. Pa u samoj Europskoj uniji, kaže Brendan O'Leary, vi imate 27 konstitutivnih naroda, imate određene vrstu podjele moći, imate pravo veta, superkvalificirane većine, imate načelo proporcionalnosti. Pa samo kad pogledate koliko, recimo, Malta daje zastupnika u Europski parlament ili Hrvatska, i ako to usporedite sa Njemačkom ili Francuskom, vidjet ćete da to nije jedan čovjek, jedan glas. Pa imate notornu činjenicu koju je nedavno profesor Barbarić rekao, ili to čak često govori američki odvjetnik hrvatski Kornel Luka Mišetić, notorna činjenica da 17 senatora američkih u američkom senatu predstavlja otprilike pola građana SAD-a, dakle 165 milijuna, a drugu polovicu 83 senatora. Dakle, ni tu nemate ovo jedan čovjek, jedan glas. Dakle, to sve što Hrvati traže, i to je po meni strateški vrlo pametan pristup, sve je utemeljeno i u pravu, i u politologiji, i na kraju krajeva međunarodnom sporazumu, dakle i politički i moralno opravdano, što je vrlo važno, i to će zapravo biti jedan po meni krucijalan element ukoliko zaista dođe do nastavka političkog sljepila, hegemonističkih poriva i zapravo jedne autarkije političkog Sarajeva, u konačnici morat će dogoditi neki rasplet i Hrvati će tu imati utemeljenje i znanstveno i pravno i politički za svoje zahtjeve i to će biti zapravo moguća i presudna stvar. Na samom smo kraju emisije, gospodine Raguž, završna riječ na određeni način. Može li Bosna i Hercegovina preživjeti dekonstituiranje Hrvata? Pa ja osobno mislim da će taj proces dekonstituiranja definitivno biti zaustavljen i pobjeđen kao opstrukcija zdrave budućnosti Bosne i Hercegovine. I želim da razmišljamo pozitivno, da vjerujemo u sebe i da ne razmišljamo o nekim ponovnim scenarijama koji bi, nažalost, evo svega 25-6 godina nakon postizanja mira, ponovo doveli u pitanje mir na ovom prostoru. I mi trebamo biti lideri tog pozitivnog procesa. Evropske vrijednosti, dijaloga, nove paradigme uvažavanja i respekta, ne potiranja i dovođenja u pitanje, i moramo se i mi unutra resetirati u smislu da je ovo proces koji zahtijeva i žrtvu i strategiju i doprinos i da ovo ne ide preko noći i da iz te jedne situacije gdje nam je jedna negativna bila putanja napravimo jedan stvarno preokret i za sebe kao narod i za sve druge u ovoj zemlji, jer ono što sebi želimo, želimo i svim drugima. Ja mislim u ovom novom geopolitičkom kontekstu da dolazi vrijeme takvog pristupa. Gospodine Raguž, gospodine Mikulić, hvala vam lijepo na sudjelovanju u Fokusu. Hvala vam na pozivu. Hvala i vama, poštovani gledatelji. Vidimo se sljedeći tjedan.